Ustavni sud 25 godina nije želio razmatrati ustavnost zakona o pobačaju jer je smatrao da društvo zato nije zrelo. Jučer je pokrenuo raspravu okupivši stručnjake. Zakon iz 1978. izrazito je liberalan, a 1991. inicijativu za ocjenu ustavnosti pokrenule su konzervativne udruge koje žele zaštitu života od začeća. Pitanje ustavnosti pobačaja stajalo je u ladici Ustavnog suda 25 godina. Mislim, sad je došlo vrijeme, mislim da je hrvatsko društvo sazrelo i da je došlo vrijeme da se to pitanje konačno riješi i riješit će se. Duboko svjetonazorsko pitanje četvrt stoljeća stvaralo je podjelu u društvu. Predsjednica udruge Hrvatski pokret za život i obitelj podnijela je zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona još davne 91. Smatra da život nastaje začećem i da nitko nema pravo odlučivati o životu nerođene bebe bez obzira na okolnosti. Što ako je žena silovana? Pa i u tom slučaju moramo jako dobro razmisliti, jer dijete nije krivo ako je žena silovana. Dijete i dalje je osoba za sebe i ono ima pravo na svoj život. Iz ženske mreže drugačije stajalište. Žena, svaka žena ima pravo na autonomno odlučivanje o svom tijelu. I mislim da ona treba učiniti ono što ona misli, želi i što je njezina savjest nalaže. Zbog podijeljenih mišljenja javnosti iz HNS-a poručuju kako ih ne bi čudio referendum o pobačaju, te naglašavaju da je pitanje njegova pokretanja izrazito opasno. Sama činjenica da se najavljuje rasprava na Ustavnom sudu može zapravo izazvati strašno dobro organizirani aktivizam kršćanskih i osobito katoličkih organizacija koje će pokušati izvršiti pritisak na Ustavni sud u tom smislu. Ipak radnu raspravu započetu jučer vodi isključivo stručni tim, a tako bi trebalo i ostati. Suci Ustavnog suda svi i savjetnici koji su zaduženi za to, a mi smo inače već pribavili mišljenja raznih medicinskih stručnjaka, stručnjaka za obiteljsko pravo. Kod odluka će se voditi praksom većine europskih država, tvrdi Šeparović. U Hrvatskoj postojeći zakon nije loš, ali treba ga osuvremeniti, smatraju u HDZ-u. Mi smo za generalnu zabranu, želimo da se i edukacije i sve druge mjere dignu na razinu da je što manje pobačaja u Hrvatskoj, da se oni u svakom slučaju izbjegnu kada je gotovo moguće. Odgovor na pitanje ima li žena i ustavno pravo samo odlučiti hoće li roditi ili pobaciti, trebali bismo doznati do proljeća iduće godine.